Bog ja sam Nova i glazba za mene je jedan od načina na koji izražavam svoje osjećaje, s obzirom da nikad nisam voljela previše pričat. I također glazba mi pomaže pa najviše u trenucima kad se osjećam usamljeno ili čak pomalo beskorisno, pa onda čim odsviram sat dva odmah se osjećam bolje. I glazbu sam zavoljela najviše zato što sam tijekom školovanja imala zaista izvrsne profesore i to je jedan od najvećih razloga zbog kojih sam se nastavila školovati u tom smjeru. Thank you.